Ja sam Domagoj Nikolić, samostalni istraživač arhajske prošlosti iz Dalmacije, iz Hrvatske. Meni je čast što sam ja tu u ovakvom društvu i drago mi je što je moj rad na jedan, nadam se, skroman način doprinio promociji grada Sveti Nikole i velikoga kulturnog bogatstva koji krije. Ja sam u Sveti Nikole došao u potrazi za nekim indicijama koje sam ja našao u literaturi i zapravo sam došao tu otkriti neke stvari koje se kriju iz daleke prošlosti, a tiču se Aleksandra Makedonskog. Uočio sam tu zvijezdane analogije ovdje na geoglifu i zapravo ne bih mnogo dužio o svome radu, zato što mislim da je o tome već u javnosti dovoljno rečeno. Ja sam ovdje uvijek imao jako lijepi prijem i zapravo sva svoja saznanja ovdje dugujem svojim prijateljima iz Svetog Nikole. To je prije svega Nikola Ristevski, samostalni istraživač odavde, koji me uputio na ovaj geoglif, koji me tu doveo i koji mi je dao orijentaciju, znači što se tiče geoglifa vezano za drevna narodna predanja, vezano za postojeće tekstove koji tu postoje. Također sam imao čast da radim sa gospodinom Goranom Dinevom, koji je lokalni arheolog ovdje, trenutno radi u Bugarskoj na doktoratu na Univerzitetu Veliko Turnovo, čija su također saznanja meni bila od velike koristi, dakako da sam se naslanjao na rad gospodina Dardana Veneckog i profesora Aristotela Tentova i drago mi je da su sva naša istraživanja, mada su nezavisna, da su ona zapravo sukladna i suglasna. Da smo ovdje na jednome velikome mjestu, a daljnja će istraživanja pokazati što ono zapravo krije, ali mi smatramo da ovo mjesto krije grobnicu jedne vrlo važne ličnosti, ne samo makedonske nego svjetske povijesti, i mislimo da ukoliko smo u pravu, da bi takvo jedno otkriće moglo zauvijek promijeniti ne samo našu prošlost, već i budućnost. Nije samo znači naša budućnost neizvjesna je i naša prošlost i čini se kako dalje živimo da je sve neizvjesnija i neizvjesnija. Ko bi rekao da se u ovome mjestu koje je na izgled zaboravljeno krije tako nešto veliko. Što je to golemo? Po meni radi se o grobnici Aleksandra Makedonskog. Kako ga argumentirate to? So što? Ja tu svoju argumentaciju temeljim znači na mome čitanju ovoga geoglifa, koji zapravo je po analognom pravilu kako su rađene drevne metafizičke građevine, kako na nebu tako i na zemlji. Ono prikazuje sliku velike majke koja se zrcali točno matematički, astronomski, geometrijski u čas rođenja Aleksandra Makedonskoga, koga slavimo svake godine 21. ili 22. jula. Jedino tih dana je u zoru ovaj geoglif upravljen sa Kasiopejom koja stoji potpuno vertikalno iznad njega. Kasiopeja je makedonska kraljica koja rađa spasitelja Perzeja, Andromedu koja rađa spasitelja Perzeja. I u mome tumačenju tih kompleksnih astroteoloških slika ja ga nalazim, ja to dajem svoje tumačenje da je ovdje. Također mi znamo iz narodnih predanja lokalnih da se nalazimo na jednome svetome mjestu, o tome mogu bolje od mene govoriti lokalni građani. Također postoji i narodno predanje koje vrlo jasno i precizno objašnjava znači povorku pogrebnu Aleksandra Makedonskog, koji je carskim drumom preko Kratova, dakle dalje preko Ljoljka, došao ovdje i po tom narodnom predanju on se nalazi, njegov grob, negdje između Golemog Gradišta i svakako na lijevoj, do Velesa, svakako na lijevoj obali rijeke Vardar, budući da je prema tom narodnom predanju Aleksandar Makedonski izrazio izričitu želju da bude pokopan na lijevoj strani. Također postoje još mnoge druge indicije, one se ne mogu objasniti u jednoj kratkoj razgovornoj formi od nekoliko minuta, budući da mi moramo reformirati
zapravo naš ukupni pogled na antiku, zato što antički čovjek nije razmišljao na način na koji mi danas razmišljamo. On je razmišljao o jednim simboličkim, metafizičkim odnosima, a nisu oni sami po sebi toliko nerazumljivi koliko smo mi vaspitani da razmišljamo na posve drugi način. O tome u prikladnim formatima da možemo razgovarati. Ja sam izložio svoja razmišljanja sada na javnosti i na drugima da oni iznesu svoje hipoteze, da ovu potvrde ili opovrgnu. Što se mene tiče, moj posao je time završen. Na dijelu su arheolozi i ostali, pa vidjet ćemo što će budućnost donijeti. Geoglifa na Balkanu imamo, ali ovaj je unikatan u smislu da on prikazuje znači jednu elipsu, kozmičko jaje i unutra je jedan pismeni znak koji prikazuje veliku nebesku majku, ali o tome može mnogo bolje i sadržajnije govoriti ekspert za to, a to je gospodin Aristotel Tentov.